Snažan i zdrav imunitet tijekom zime. Svako godišnje doba nosi svoje izazove. Nedostatak sunca i sezonskog voća i povrća može utjecati na pomanjkanje važnih nutrijenata u našem tijelu. Kako biste zimu dočekali u punoj zdravstvenoj formi, nudimo vam 7 savjeta koji će vam pomoći očuvati dobar imunitet, vitalnost i dovoljno energije u hladnim danima. Prijatelji, dobrodošli na kanal. Kako bi bili obaviješteni o svakom sljedećem videu, besplatno se pretplatite na kanal. Hvala vam. 7 savjeta da budete otporni i zdravi kroz cijelu zimu. Obogatite prehranu vitaminima, mineralima i omega kiselinama. Osim raznovrsne zdrave prehrane, za dobru otpornost osobito su važne dovoljne količine vitamina D, vitamina C, cinka i omega 3 masnih kiselina. Od koristi su i ljekovite biljke. Kvalitetni dodaci prehrani korisna su nadopuna nutrijentima, osobito zimi. Pijte dovoljno tekućine, osobito čajeve i juhe. Dobra hidriranost tijela osigurava bolju izmjenu hranjivih i štetnih tvari. Najzdravije je piti običnu vodu. Uz to, zimi je tekućinu izvrsno nadoknaditi pojačanim unosom toplih imunonapitaka, limunade, biljnih i zelenih čajeva te juhe. Osigurajte dovoljno noćnog sna i odmora. Neispavanost i nedostatak odmora tijekom dana smanjuju opću sposobnost obrane organizma. Zato ne treba zanemariti važnost kvalitetnog sna. Idite spavati na vrijeme, a tijekom dana odmarajte i opuštajte se bar 30 minuta. Stres je poznati kradljivac imuniteta. Zaštitite zdravu probavu unosom probiotika. Više od 70% imunološkog sustava nalazi se u probavnom sustavu, pa je jasno da je zdrav probavni trakt jedan od preduvjeta dobrog imuniteta. Probiotske kulture pomažu crijevnoj mikroflori u probavi, sintezi vitamina, djeluju zaštitno na crijevnu sluznicu i jačaju imunološki sustav. Zdrava razina probiotičkih bakterija je važna za prirodnu otpornost tijela. Zato uključite probiotike u svakodnevnu prehranu zimi. Smanjite unos jednostavnih šećera. Povišeni unos šećera djeluje nepovoljno na imunološki sustav, a visoka razina u krvi značajno smanjuje sposobnost obrane protiv bakterija i virusa. Izbacite slatke napitke, obični šećer, gazirane sokove, kekse i slatkiše. Želju za slatkim zadovoljite malom kockom crne čokolade. Boravite u prirodi na suncu i svježem zraku. Sunce je izvor vitamina D, moćnog čuvara imuniteta, a redoviti boravak na svježem zraku potiče obrambene snage organizma. Zato ne izbjegavajte šetnje i izlete zbog hladnoće. Primjereno se obucite i svakodnevno provodite bar 1 sat na otvorenom. Fizička aktivnost smanjuje stres te potiče cirkulaciju i opskrbljenost stanica kisikom. Pripazite na higijenu. Pranje i dezinfekcija ruku i danas su aktualni. Pravilna oralna higijena također je osobito važna za zdravlje i otpornost. Prozračite sobe u kojima boravite i izbjegavajte zatvorene prostore s puno ljudi. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi. Ukoliko jeste, podijelite ga sa svojim prijateljima na društvenim mrežama. Do sljedećeg videa, lijep pozdrav!